Zamislite da ste djelatnik javnog sektora u Republici Hrvatskoj. Obavljate posao pročelnika, voditelja ili neku drugu odgovornu funkciju. Svjesni smo da ste konstantno pod povećalom javnosti i da vam se svaka pogreška u poslu itekako gleda i bilježi. Zamislite da svako vaše putovanje, pa i ono privatno, može završiti u medijima. Kao gradonačelnik, načelnik, dekan, rektor ili možda ministar, svakodnevno ste okupirani i donosite veliki broj odluka. Svjesni ste da neke odluke koje ste donijeli mogu prouzrokovati tužbu, početni zahtjev, kaznenu prijavu ili neželjenu reakciju javnosti. Upravo zato kreirana je polica osiguranja od odgovornosti javnih službenika. Ova polica osigurava odgovornost fizičkih osoba na rukovodećim i drugim odgovornim položajima u javnom tijelu. Ona će naknaditi troškove odgovornosti za štetu, troškove obrane, istrage, glavne rasprave, prekršajne i druge novčane kazne, troškove zaštite i popravljanja ugleda, kao i pribavljanje jamčevine. Zaštitite svoju odgovornost i svoj ugled ugovaranjem ovog pokrića. Vaš je posao važan za javnost, stoga smanjite svoju izloženost. Kontaktirajte nas za više detalja.